Sve televizijske postaje propuštaju najveću vijest, najveći događaj, puno veći od svake olimpijske igre ili svakog svjetskog prvenstva zajedno. Taj događaj se dešava svakoga tjedna, a to je crkva. Ako ste u svojoj mjesnoj crkvi bili ovaj tjedan, ne znam da li znate da ste tada hranili svoj um i svoju dušu. Vjera je snažan lijek koji liječi cijelo naše tijelo i sprečava mnoge bolesti. Ako bi to rekli svom liječniku, vjerojatno bi vas krivo pogledao i rekao čekajte malo, vjera je praznovjerje, a medicina je znanost. Karl Marx se znao rugati vjernicima kad je rekao da je vjera opijum za narod. Karl Marx nije shvatio bit vjere, da je vjera izvrstan lijek, a nije opijum koji umrtvuje um. Naravno da postoje i kršćani koji oboljevaju od raka i drugih bolesti srčanog udara, ali generalno gledano kršćani su zdraviji ljudi od ostalih. Stotine studija su to pokazale, radili su stotine studija, 80 do 90% tih studija su pokazale da vjera osnažuje, a sumnja nas čini bolesnima. Ispričat ću vam jedno iskustvo jednog mladog čovjeka koji je odrastao u jednoj bezbožnoj obitelji. Otac mu je bio takav pijanac da je svoju suprugu toliko tukao da je on znao naći u štali na kravljoj balezi. Toliko je bila pretučena da se nije mogla ni podići. Dok ostala djeca razmišljaju o tome šta će im otac kupiti za Novu godinu i Božić, on je razmišljao o tome kako da ubije svog oca. Otišao u Europu u nadi da će otkriti da je kršćanstvo jedna velika laž i tako kopajući pod tim podacima putujući, obratio se i postao na novorođeni kršćanin. Vratio se kući i našao je svog oca u bolnici, bio je teško bolestan i rekao je svom ocu da ga voli. Otac nije vjerovao da neko može voljeti čovjeka poput njega, obratio se i postao na novorođeni kršćanin. Svojim trezvenim životom doveo je Kristu preko 70 ljudi. Taj dečko se zvao Josh McDowell, jedan od najboljih pisaca i predavača koji danas postoji. Kako vjera djeluje na naše tijelo da nas jednostavno ozdravlja? Pa recimo da se ujutro probudimo i kažemo da smo samo kosmički slučaj kosmičke evolucije, da su svi oko nas samo slučaj i ne znamo kakav će nam se negativan slučaj dogoditi tokom dana. Svaki organ tijela jednostavno pušta negativnu kemiju koju jednostavno iscrpljuje naše tijelo i navečer kada legnemo osjećat ćemo se 10 godina stariji. A recimo da se ujutro probudimo i kažemo hvala ti Bože što si me stvorio u novi dan, hvala ti što sam kršćanin, što sam tvoje dijete, hvala ti što tvoja stvaralačka energija djeluje u meni. Jednostavno ti čimbenici će potaći to da moj tlak će veselo plesati valcer tokom cijeloga dana, moje bijele krvne stanice će se udružiti i boriti protiv bolesti, protiv bakterija, moj mozak će munjevitom brzinom nositi dobre odluke, a moje će tijelo jednostavno izvršavati poletno svaku zadaću koju budem trebao imati. Naravno, počinjem dan sa recimo pola sata do sat i pol proučavanja Biblije i molitvom i takav dan jednostavno imat će svoju posljedicu da ću recimo na kraju dana opet se zahvaljivati Bogu i razmišljati ću o tome kakav ću blagoslov biti tokom dana drugim ljudima i kakve će blagoslove Bog izliti na mene. A opet, mogu razmišljati na krivi način, da sam samo dio kosmičke evolucije, mogu razmišljati o tome da sam jednostavno Božje dijete. I ako budem tako razmišljao, iskusit ću praktično da je, što Biblija kaže da je veselo srce izvrstan lijek i kada Bog nama ujutro uho budi, podiže nam se snaga kao orlovima i naša se mladost obnavlja.